konačno se vidi Koraljno more. Konačno spuštanje neko. Bio sam se penjao 15 minuta niz ove tako visoke stepenice. Znojio se ko svinja i ne bi izdržao više. Hvala Bogu da idem prema dole. I jao, opet penjanje. Wow, koji pogled ovdje u stazu. Baš predivno. Dakle, ovu šumu desno sam super pješačio. Buggy na plaži. Ja ne znam kako sam prehodio cijelu ovu šumu. Trebao bi se vidjeti iza mene negdje svjetionik. Tu je odmah iza ugla. Sjedim na ogradi, odmaram, a iza mene propast, provalija. Tun, tun, tun. Uspjeh. U isto vrijeme sunce tako prži, a ipak i dosta puše. A i samo je 23 stupnjeva, nije mi jasno kako onda može sunce tako pušiti. Evo kako nisam previše pričao kada sam bio u Byron Bayu i kako uopće nisam pričao o Surfers Paradise-u, nego sam se samo blesavo ponašao na plaži i nešto uslikavao, odlučio sam napraviti voiceover u ovom videu. Ovo što gledate sam snimao na feriju kada sam odlučio malo tako ići u razgled grada, pa eto možete ovako malo vidjeti kako izgleda Surfers Paradise kao grad, da se odmaknemo od te glavne plaže koju ste vidjeli na fotkama. I samo kratko da vam pokažem kako je cijelo ovo mjesto rascijepkano. Malo me podsjeća na Amsterdam, iako je Amsterdam dosta strukturiran, a Surfers Paradise i mjesto pored Gold Coast mi izgledaju baš s brda s dola. Dakle, ovim kanalom što pokazujem mišem sam se vozio kroz Surfers Paradise i Gold Coast. Dakle, ovo što gledate. Nažalost, nemam snimke iz centra grada, svega sam jednu noć ostao u Surfers Paradise-u, pa nisam stigao kvalitetno posnimati. Please, nemojte mi suditi. U stvari, i nemam pojma kaj da više kažem o Surfers Paradise-u. Mislim, to je fora mjesto za otići na odmor na par dana i to je to u stvari.
Ok, možda da sam surfer, možda bih neopisivo živo. To je sigurno kad se zove Surfer's Paradise. Ali nisam surfer. I u stvari tužna je činjenica da niti jednom nisam surfao. Čak niti dotaknuo surfersku dasku u ovih više od godinu dana što sam u Australiji. Fakat, such a sad story. Upravo sam se poslušao kako zvučim dok govorim i zašto zvučim ko da umirem. Dajte mi recite, daj mi lažite da ne zvučim ko da umirem, jer ja ne znam da će mi glas ovako čudan, možda vama nije, ali meni fakat je. Ok, ostalo me. No da, ne znam što da više kažem o Surfer's Paradise-u, pa da kažem nešto nevezano. Sada sam shvatio da snimam više od godinu dana na YouTube-u o mom životu u Australiji i da mi je ovo točno 30. video. Točnije godinu dana i 2 mjeseca. Kako vrijeme leti. Znam da nisam često objavljivao filmiće, niti imam nešto subscribera. Trenutno sam na oko 660, mislim. I za godinu dana to nije puno. Ali mogu reći da mi vaši komentari stvarno neopisivo puno znače. Kada, na primjer, čujem da se nekome baš svidio neki video ili da sam nekome uljepšao dan, pa takvi komentari meni instant uljepšaju dan. I dosta sam toga i od vas znao otkriti neke zanimljive činjenice ili uvide, tako da to stvarno cijenim. Sada mi prolazi kroz glavu netko tko mi je rekao u videu gdje jedem australsku hranu da Tim Tamse, to vam je inače najpoznatiji australski slatkiš, mogu koristiti kao slamku. I to tako da gornji i donji dio otkrizem pa stavimo u mlijeko i srčem, dakle kroz to. To mi je bilo takvo otkriće i to je tako bolesno. To fakat neopisivo dobro paše. No da, to je samo jedan izolirani komentar, a stvarno je bilo previše takvih komentara. Tako da stvarno hvala na svim komentarima jer kao što sam i rekao, puno mi znače. Ok, ovdje vidite galebove da su nas počeli napadati jer su nanjušili hranu koju su počeli nuditi na feriju. Bili su tako napasni. Ja su bili gori od golubova na glavnom trgu u Zagrebu koji su tako bahati jer znaju da mogu napraviti što god hoće jer ih nitko neće pipnuti. Što sam još htio reći glede komentara, razmišljao sam da bih mogao napraviti nekakav Q&A u nekom od idućih videa. To nikada nisam napravio, ali mislim da je vrijeme još se više povezati s vama i malo dulje odgovarati na pitanja. Tako da slobodno stavite bilo kakva pitanja. Mogu biti od, ne znam, kako se osjećam biti div od 2 metra naspram svim Azijatima u Sidniju, do što je po tebi smisao života. Tako da, bilo šta. I može naravno biti i više komentara, pa eto, ako ih bude bilo dovoljno, mogao bih napraviti Q&A u nekom od sljedećih par videa. Sada je već kraj ove vožnje brodom, tako da nadam se da vam je bilo fora, ovako slušati mene kako pričam s vama, o čemu god. I eto, ništa, vidimo se do idućeg filmića.